Pozdravljam naše gledatelje. Vi gledate naš Hrvatski TV magazin. Ostanite s nama. Hrvatska državna samouprava osnovana je 1995. godine. Posebnu pažnju posvećuju razvoju obrazovanja na hrvatskom jeziku, što smatraju da je ključ opstanka Hrvata u Mađarskoj. Najvećim postignućem smatraju da su uspješno osnivali svoje obrazovne centrove i te institucije i dan danas uspješno djeluju i jačaju kulturnu autonomiju. Budući da Hrvati u Mađarskoj većinom žive na graničnim područjima, njihove općine i narodnosne samouprave su uključila sa matičnom zemljom u razne kulturne, gospodarske i sportske programe. O djelovanju, rezultatima i planovima Hrvatske državne samouprave razgovarali smo s predsjednikom Ivanom Guganom. Evo, nalazimo se u Uredu Hrvatske državne samouprave i tu je s nama i predsjednik Hrvatske državne samouprave. Molim te, Ivane, ispričaj nam što se tu radi, što je zadaća Hrvatske državne samouprave. Hrvatska državna samouprava je najviše političko tijelo Hrvata u Mađarskoj i zapravo s jedne strane nam je zadatak da pomalo organiziramo hrvatsku zajednicu u političkom, društvenom, možda i kulturnom smislu. Održavamo razne institucije koje isto služe za očuvanje hrvatskog jezika, kulture na ovim prostorima. Koordiniramo sa raznim civilnim društvima, sa mjesnim i županijskim samoupravama. Mi smo nekakva spona prema mađarskom političkom vrhu, isto tako prema političkom vrhu naše matice Republike Hrvatske. Tako da to je jedna ovako kompleksna zadaća i pokušavamo, kažem, raditi na tome da naš jezik, naša kultura, naši običaji, ono što smo baštinili od naših predaka, da i nadalje možemo predati našoj djeci i potomcima. A što se radi baš tu u Pečuhu, u ovom uredu? Sjedište Hrvatske državne samouprave je u Budimpešti, u Bilojoš ulici, u Pečuhu je podružnica, međutim zapravo tu smo većinom, nas 8 zaposlenih iz ureda, kolegice ima 2 u Budimpešti, tu je računovodstvo, tu su sve one administrativne poslove što se veže za državnu samoupravu, tu se obavlja uglavnom u Pečuhu. Znači, treba, mislim na to da tu odavdje organiziramo programe, tu stižu računi, novac se upućuje za razne priredbe, za banke, za samouprave s kojima surađujemo, zapravo za sva tijela s kojima mi surađujemo, s njima se komunicira uglavnom iz Pečuha. Naravno, kažem, imamo i ured u Budimpešti, a sve ono što je neophodno da budemo u kontaktu sa raznim ministarstvima i raznim tijelima u Budimpešti, to se obavlja iz glavnog grada. I kakve institucije ima Hrvatska državna samouprava? Hrvatska državna samouprava ima 15 institucija, tu imamo 3 poduzeća, to je Kroatika, to je neprofitno poduzeće Kroatika, isto tako i Hrvatsko kazalište radi kao neprofitno poduzeće i tu nam je poduzeće zapravo odmaralište Hrvata u Mađarskoj na otoku Pagu. Osim toga imamo kulturne institucije, evo u Pečuhu, u Serdohelu, u Martincima i u Baji. Imamo izdavačku kuću i Kroatika, što je ujedno i medijski centar. Imamo muzej sakralne umjetnosti, što sam zaboravio. Imamo znanstveni zavod. Tako da, evo, raznih tema koje su vezane za našu kulturu, naše običaje, a i pomalo i vidimo i znanost. A ono što tri možda i najvažnije institucije koje moram posebno spomenuti, to su 3 obrazovna centra. Obrazovni centar je Miroslava Krleža u Pečuhu, naš obrazovni centar u
Santovu i najnoviji obrazovni centar koji je za sad samo vrtići i osnovna škola, ali od jesen 2025. kreće i gimnazija u Somotelu. I što radi jedan predsjednik? Pa zapravo predsjednik bi trebao evo isto koordinirati između tih institucija, raznih samouprava, evo prema politici u Mađarskoj, u Hrvatskoj. Evo ovih dana, prošli tjedan sam bio odsutan, cijeli tjedan smo bili zapravo u Međugorju i u Budimpešti, znači nije me bilo cijeli tjedan, a ovaj tjedan onda 3 dana sam proveo s tim da sam potpisivao samo, znači toliko ima tih dokumenata, računa i tako dalje. Zapravo kažem, najviše, najvažnije je to da se koordinira među tim silnim institucijama i našim i ostalim institucijama s kojima surađujemo. Možda je i to jedan od zadaća da nekako razmišljamo strateški sa voditeljima naših institucija, sa naravno apsolutno sa skupštinom, sa našim intelektualcima, da razmišljamo o tome kako da bude, koja da bude politika hrvatske zajednice, hrvatske državne samouprave. Tako da evo kažem, nema dana da nema nešto, neko putovanje, neki sastanak i neki razgovor i tako dalje. Dosta kompleksno recimo, ali lijepo. Imamo istaknute programe Hrvatske državne samouprave. Možeš nam i o tim priredbama malo, kakve programe organizirate? Prije 10 godina kad sam ja postao predsjednik, onda bio moj prijedlog je bio da u svakoj regiji organiziramo jednu državnu priredbu. Prije toga smo imali 2 velike priredbe, to je i najveće priredbe, zapravo to je Dan Hrvata, koji treba znati da uvijek je u drugoj regiji. Evo ove godine upravo sam bio prošli tjedan u Samotelu dogovoriti i bit će u Samotelu. A druga velika priredba, to je hodočašće. Ove godine je to hodočašće u Santovu. Tako da to smo imali. A onda smo smatrali da treba da se pokažemo i u drugim regijama, odnosno da iskoristimo što više prilika kada se ljudi iz drugih krajeva mogu doći u jednu regiju, u jedno naselje, upoznat malo život naših sunarodnjaka. Tako smo organizirali, osim tih što sam naveo, tu su svakako važna, ako idem od po godine, od proljeća, Kubasijada, što je priredba za Baranju i okupi se uvijek jedno 600-700 ljudi, kada je zapravo to jedna gala, kada se predaju razne diplome onih koji su prije to poslali svoje kobasice na degustaciju ili salame ili kulene, ali isto je cilj zapravo da se ljudi druže, da se pogotovo nakon korizme je uvijek to da se malo zabavljaju. Potom imamo dječji festival. To je cilj upravo da djecu okupimo, to su uvijek mališani, najčešće čak i iz nižih razreda, domaćin je uvijek Serdohel u našem kulturnom centru u Serdohelu, i to zna biti zanimljivo jer već u toj maloj dobi djeca onda dođu u zalu, drugo da malo vide i kulturu ostalih hrvatskih subjetničkih skupina. Tako slijedi Tamburaški festival, što je jako popularno, uvijek je redovito domaćin Baja. Naravno, ne moramo ni pričati da na ovim južnim krajevima je tamburaška glazba je od uvijek izuzetno popularna, naravno sad već i u drugim krajevima, i uvijek imamo onda tamburaše iz Gradišća, iz Pomorja, iz Budimpešte, i to bi zna biti jako i zabavno i zanimljivo, jer osim onih nekih hitova, oni sviraju i svoju autentičnu glazbu. Potom je ljetni festival u Podravini, to je isto jako atraktivno, ili je na obali Drave, cjelodnevni program, malo se kuha, malo kulture, poslije koncert, može se malo provozati na Dravi, tako da to isto zna, to je jako, jako popularno. I zapravo tako smo skoro obišli sve naše regije i okupili ljude. Pardon.
Znači, to su te najveće naše priredbe, a moram spomenuti i Kroacijade, to su razna ili natjecanja ili festivali kad okupljamo djecu u raznih škola, to su projektne teme u Santovu, recitacija u Budimpešti, natjecanje u recitaciji i kazivanju stihova i proze u Budimpešti i imamo natjecanje likovnoj umjetnosti. To je naučio biti onda tu u Pečuhu i svake druge godine organiziramo i festival zapravo literalnih družina, to naravno u našem hrvatskom kazalištu. Pred nama je i Biciklijada Hrvatske državne samouprave koja stiže ove godine u Baranju. Možeš nam neke planove o tome? To je isto bio jedan novitet prije 10 godina, upravo isto ciljem da svake godine u drugoj regiji i da onaj tko svih 5 godina u jednom ciklusu bude sudionik, on zapravo može upoznati sva hrvatska naselja u Mađarskoj. I hvala Bogu je u prvih 5 godina smo imali takve koji su onda od najsjeverozapadnijeg mjesta u Gradiću došli do jugozapada Mađarske, znači u Bačku i bili, mogu oni reći da su bili u svim hrvatskim naseljima u Mađarskoj. To je isto jako popularno, ljudi žele upoznati ta naselja, život tih ljudi, naših Hrvata, možda upoznati ili preuzeti neke dobre navike ili neke dobre stvari koje vide tamo. Ove godine je to u Baranji, evo sad organiziramo i također je cilj da u ta 3 dana obiđemo sva hrvatska naselja u Baranji. Pored Biciklijade pred nama su i izbori. Možeš nam i o tome malo ispričati? Kako se planira? Što se tiče državne samouprave, jel direktno se ne uključuje u izbore, to je zadaća civilnih društava koje zapravo postavljaju listu. Međutim, ima neke stvari koje moramo na taj način što mi dobijemo neke obavijesti na primjer iz izbornog povjerenstva, pa smo mi prosljeđujemo, tako da na taj način možemo pomoći našim ljudima da se mogu pripremiti na izbore, da izađu na izbore, to možemo i propagirati. A da na koju će listu, to je na njima i to će oni odlučiti da li će podržati one koji su i do sad bili u Skupštini Hrvatske državne samouprave ili žele neke nove ljude, neke nove ideje. Bilo je dosta burnan period, a vjerojatno još će tako i biti do samih izbora. Ove godine to specifično je, do sad su uvijek izbori bili u listopadu, negdje tamo u jesen, i onda u roku od 2-3 tjedna je utemeljena i nova samouprava, skupština nove samouprave. Ovaj put će to biti malo drugačije jer su izbori u lipnju, a naš mandat traje do listopada zapravo, i onda će se nova skupština sazvati u listopadu, znači bit će jedno par mjeseci kada će znamo već rezultate, ali ipak će raditi još ova samouprava, a to se odnosi naravno ne samo na državnu samoupravu, nego i na županijske, odnosno i lokalne hrvatske samouprave. Znaš nam i neke brojke, koliko Hrvata ima inače u Mađarskoj? Što se tiče registriranih, to je uvijek važno koliko ima registriranih, ja znamo da samo oni mogu izaći na izbore. To znam da je, to se mijenja iz dana u dan skoro, jer uglavnom u periodu kad su izbori, onda se zato, uglavnom raste taj broj, ali važno je zato što broj članova skupštine ovisi o tome koliko nas je, a pošto nas je iznad 10.000, a i bilo i u prijašnjem mandatu tako, broj skupštine će biti 31, znači 31 zastupnika će imati Skupština Hrvatske državne samouprave, pošto je taj broj, kažem, preko 10.000, tako smo negdje između 10 i 11.000 za sad, ja mislim da to otprilike će ostati i do izbora. Hrvatska državna samouprava je jako aktivna u državi, a imate li suradnju izvan države?
Ja mislim da možemo reći da s jedne strane na lokalnoj razini uglavnom, ali imamo suradnju i mi i ja kao predsjednik državne samouprave, ali i sa Hrvatima u Gradišću. To je stoljetna veza, oni tamo dok i nije bilo granice i onda su još teže, ali sad jako dobro surađuju. Isto tako jako puno pozornosti posvećuju u Međimurskoj županiji našim Hrvatima u Pomorju i tamo i ja često odlazim u Čakovec recimo i u županiju, u Međimursku županiju, tamo imamo isto jako dobre veze. Isto tradicionalna dobra suradnja između podravskih Hrvata s jedne i s druge strane granice. Prošle godine smo potpisali ugovor Hrvatska državna samouprava sa Osječko-baranjskom županijom. Još je bio župan gospodin Anušić, koji isto jako puno i energije i političke i društvene i kulturne veze je izgradio prema Hrvatima i Vojvodine i sad već sve više i sa Hrvatima u Mađarskoj. Ja mislim da to je jako važno i za nas ovdje u Baranji. A ne govoreći o tome da je isto stoljetne veze koje postoje između Hrvata u Vojvodini, odnosno naših u Bačkoj. Tu su razni isto programi. Prošle godine jako velika manifestacija koje smo zajedno odradili, to je bilo Dužijance u Mostaru, gdje smo i mi sudjelovali, ali i na višoj političkoj razini. Ja mislim da je zadnjih 5-6 godina, evo to mogu reći, i pogotovo u vrijeme vlade premijera Plenkovića, gdje veze između Hrvata izvan Republike Hrvatske i Republike Hrvatske su se jako osnažile i potpora je u svakom pogledu znatno veća. I to se odnosi i na nas ovdje Hrvata u Mađarskoj. I osjećamo i mi da je intenzivnija suradnja i ako gledamo samo po materijalnoj potpori, to je možda jedno 10 puta veća nego što je bila prije recimo 10 godina. Uključeni smo u Savjet vlade Republike Hrvatske za Hrvate izvan Republike Hrvatske, tu imam čast biti predsjednik i ja mislim da kažem da se jako intenzivira ta suradnja i vjerujem da po onome što smo čuli od predsjednika vlade Plenkovića da će još biti i veća i jača potpora nego do sada. Hvala ti puno i sretno nadalje. Hvala lijepa. Hvala vam na današnjoj pažnji. Vidimo se opet.